Mirko Majdanadžić, bio je gost našeg kolege Amara Hamzića. Razgovarali su lijepo, družili su se i idemo sada da pogledamo o čemu su to oni razgovarali. Uživajte! Dobro jutro, poštovani gledalci Face televizije. Ovom prilikom želimo da čestitamo Božić svim pripadnicima katoličke vjeroispovijesti. Naša ekipa nalazi se u Fojnici gdje nas je ugostio Fra Mirko. Fra Mirko, sretan vam Božić i hvala vam što govorite za Face televiziju. Hvala lijepo. Kod nas katolika kad se čestita Božić, onda se odgovori čestitati duša u raj došla. Ja mislim da taj pozdrav ili odgovor na pozdrav može se kazati svakom čovjeku. Mi ovdje vjernici vjerujemo u jednog Boga i vjerujemo da nakon ovog života ima još nešto, ima raj, dženet. I eto, to je znači kad neko nekome čestita Božić, onda odgovori se sa željom da on dođe kad završi svoj život u Božju blizinu. Hvala. Tako je, vrlo, vrlo jednostavno, narodski rečeno, vi sve poruke prenesete. Božić dosta drugačiji u odnosu na prethodne godine, pandemija koronavirusa, kako sve to izgleda? Pa, obično je bilo prošlih godina, najčešće je bila ponoćka, jer to bude malo dodatno slavlje i vesele. Ovog Božića jutro su zornice bile u puno župa, kod nas je tako, u 6 su zornice na sve tri filijale crkve po selima i u ovoj našoj. Imat ćemo mi ovdje još danas mise u 11 i u 5 uvečer. Drugčije je, tiše, puno manje buke. Zapravo možda je ova tišina izbrisala onu hrđu i patinu koja se nahvatala na bit Božića, pa je ona to malo očistila i onda je vjerojatno možda i dobro Božić zasjeće onim pravim svojim sjajem. A to je poruka da Bog dolazi čovjeku u susret, da želi čovjeka spasiti, da ga želi voditi kroz život, da mu želi pružiti sreću u životu i da želi nakon ovog dijela življenja da čovjek dođe u njegovu blizinu. Ponovit ću opet, u raj ili dženet. Znači da završi svoj život ne u besmislu groba, istruno, nema ništa, nego da završi život onako kako bi to trebalo biti. Ljubav mora pobijediti smrt. Jesmo li nekako se, hajmo reći, otuđili od Boga? Da li su nam postali praznici samo dio tradicije? Da li ih osjećamo istinski, po vašem mišljenju? Pa to je teško sad odgovoriti jednom rečenicom, jer je svaki čovjek za sebe jedinka i svaki čovjek, on je za sebe mali svemir, mali kosmos i on sve to ima u sebi. Ima puno ljudi, siguran sam, koji su sve ove godine slavili i Božiće, i Bajrame, i Vaskrse, i Uskrse, onako kako je to trebalo, sa naglašenom važnošću poruke koju ta svetkovina donosi. Ne sa onim izvanjskim. Nakitili smo mi borove, napravili jaslice, sve je to lijepo. To je dočaravanje onog događaja čega se sjećamo. Ali najvažnije bi bilo da mi susretnemo ljude u ovoj svetkovini Božića. Jer mislim da je poruka Božića u svim vremenima, ona je nekakva opća, generalna, Božja ljubav prema čovjeku. Ali u pojedinim vremenima možda pojedini pojam postaje važniji. Meni se čini u ovom našem vremenu današnjem da su važni ovi pojmovi. Susret, Bog dolazi čovjeku u susret, mi moramo taj susret prenositi dalje. Komunikacija. Bog komunicira s čovjekom. Nije ga otpisao negdje tamo i gurno ga u stranu. Znači, a onda tu komunikaciju koju Bog nama poklanja, mi moramo jedni s drugima pokloniti. I treći pojam koji mislim da je važan u ovom današnjem vremenu jest razumijevanje. Bog stvorio je čovjeka i naravno da ga razumije kao svoje stvorenje. I pazi ga. Isus je govorio o Bogu vrlo često u slikama. Jedna od najljepših meni je kako je Bog dobri otac. Jest on i sudac. Ne možemo se mi opustiti pa kazati, ja mogu živjeti kako hoću, on će mene oprostiti. Ali ipak je naglasak na toj Božjoj dobroti. I
On zna nas kakve smo, pa nam pušta pomalo. A mi bismo trebali u svojim komunikacijama donositi dobro jedni drugima, ali probati se staviti u kožu onog drugoga pa razumjeti zašto je on tužan danas, zašto je ljut danas, zašto danas on sa mnom neće da priča, zašto... I puno tih zašto ja bih razumio kad bi pokušao razumjeti to konkretnog čovjeka, a ne postaviti neke ideje, neke principe. Principi ne mogu biti važniji od ljudi. Pokojni Frapetar, on je bio šef naše zajednice u vrijeme rata od 1991. pa sljedećih 6 godina, vrlo često je ponavljao, zajednica ne bi smjela biti grob pojedinca. A mi smo u svojim zajednicama nekad postavili principe važnije od ljudi. I onda uništavamo ljude boreći se za neke principe. To nije poruka Božića. Poruka Božića bi trebala biti. Bog dolazi konkretno u čovjeku. Niko od nas nije proizvod nekog slučaja. Svi smo mi Božje dijete. Svako od nas. I opet ću citirati jednog svog profesora koji je rekao vrlo slikovito, jako čak, možda će izvučati prejaka rečenica. Mi smo s Bogom familija u prvo koljeno. Pazi, mi smo djeca Božja. E, ako bismo tu istinu o kojoj pričamo svi ovdje povjerovali da je to stvarno tako da smo mi djeca Božja, pa onda prvo nema problema koji ne mogu riješiti, nema nevolje koju ne mogu podnijeti i nema toga što ne mogu oprostiti onom drugom jer mi je brat. Često se ljudi okreću Bogu tek onda kada dođu na neka iskušenja, kada im je teško u životu. A koja je vaša poruka za sve ljude koji nekako brzo zaborave i kada im krene neko blagostanje, opet se otuđe od Boga? Teško je naći neki balans. Mislim, tu je teško sad dati neku poruku. Ja počesto sam govorio, pa nekad se bojim da možda ponavljajući se budem dosadan, ali mislim da neke pojmove treba stvarno ponavljati i stalno o njima govoriti. Mi smo neke pojmove izokrenuli. Kad se rekne fundamentalizam, to danas zvuči negativno. A fundamentalizam, po mom mišljenju, je nešto vrlo pozitivno. Pazi, ja svoje temelje ne dam. Ja ne dam taj temelj da je Bog stvoritelj svega i da su ljudi između sebe braća. To je temelj, to je fundament u svakoj našoj vjeri ovdje koja živi. E sad, ako čovjek to pogazi, gotovo je. Mi moramo biti fundamentalisti, čuvati ono bitno. A to bitno, kažem, trebalo bi biti ovo. Ja moram, ili morao bih živjeti tako da onaj čovjek koji živi pokraj mene osjeti da mu je ljepše kad sam ja tu. Da mu ja nisam ni prijetnja, ni opasnost. I da mu bude žao ako me nema nekoliko dana. Radimo li mi tako? Vjerojatno ne. A ovo što ste vi isto napomenuli, vrlo često dogodi se kad nevolja pritisne, onda vidimo da mi nismo savršeni, da smo ograničeni, da smo ugroženi bolešću i svim drugim i da nam treba neki oslonac jači od mene. Mi se ljudi često oslanjamo na sebe. Pa onda vidimo kad poklekne i padne, nije slab oslonac. Oslanjamo se još gore na materijalna dobra. Oslanjamo se na politički utjecaj. Oslanjamo se na jačinu moje stranke ili moje, ne znam, grupacije, mog naroda. A sve to je prolazno. Dok se ne budem oslanjao na temelj ili na oslonac koji je trajniji od mene, a to je Bog, i ono što Bog daje neće biti dobro. Ali mi, kad je dobro, ne treba me niko, ja sam to uspio. A kad pritisne nevolja, kad vidimo da nije po sebi, samo po sebi razumljivo ustati ujutro zdrav, to je Božji dar. Da nije samo po sebi razumljivo, ne znam, susrest ljude, imati prijatelje, moraš se potruditi, moraš i ti nešto dati. Da nije samo po sebi razumljivo biti sretan svaki dan, moram susrest, podijeliti, dati, žrtvovati se, voliti. Ali to kad je lijepo i dobro, kad mi krene, pogotovo u materijalnoj strani, onda ja zaboravim da su ove vrijednosti puno važnije nego to na što sam se ja oslonio. I možda ovo vrijeme, koliko god loše bilo korone, možda nam malo kucne u glavu pa kaže, evo vidiš da nisu najvažnije bile one brige, koliko ćeš zaraditi,
kad ćeš otići na godišnji, gdje ćeš otići, nego s kim ćeš otići. Kako ćeš susrest tog čovjeka? Pazi, mi sad ne smijemo se ni pozdraviti kako treba. A onda osjetimo, a to svakom čovjeku treba, i stisak ruke, i topla riječ, i zagrljaj, i poljubac, i izražavanje te nježnosti. Mi smo ljudi koji imaju dušu. Znaš, ovako kad se razboliš, korona te klapi, ode, dobiješ upalu pluća, odreže ti, ne znam, režaj pluća, bolestan si, ali to će zarasti. Ali kad ti neko odreže režaj duše, to teško zarasta. Poruka bi, ja opet se vraćam, poruka bi tog Božića kojeg mi slavimo bi bila ova. Bog koji je sama dobrota i sama ljubav došao je među nas. Ali ne da se, ružno je kazat, folira s nama, nego da nas nauči koji su principi. Da mi moramo biti braća jedni s drugima, voljeti jedni druge. I to je onda princip i opstanka ove države i prosperiteta ove države. Da ne gledamo jedni druge kao neprijatelje, nego braću i sestre koji se ponekad ne vole, Bože moje. Jesmo li nekako se izgubili u samoj toj trci za materijalnim stvarima? Pokušavamo da fasciniramo drugi, a imam dojam da nekako gubimo sebe u svemu tome. Mislim da pitanje baš jest ono gdje smo najdalje otišli u krivo. Mislim da ste to dobro postavili pitanje. Evo to se sad vidi, ako krenete kroz Bosnu i Hercegovinu, pa mislim bez razlike, osim u možda nekim centrima gdje su ljudi saselili ili došli, evo krenete kroz Vojnička krajeve i kroz Vojnicu, vidjet ćete, i to se može evo večeras krenuti, vidjet ćete izuzetno dobrih i velikih kuća, nema svjetla u njima. Vidjet ćete da su ljudi napravili puno tog materijalnog, jer je pravio kuću ne kolika je njemu trebala, nego da bude malo veća od komšine, da se tu malo pokaže, da pokaže kako on bolje zarađiva. Pa smo kupovali vozila koja nam možda nisu ni trebala, takva kakva jesu. Ulagali smo, pravili vikendice na planinama, na jezerima. Moraš imati neki čamac ili brod na Jablaničkom ili dole na moru da pokažeš se. A kad vidiš šta si potrošio u to, koliko si tu uložio, onda vidiš da je to prvo i ekonomski bilo neisplativo jer nisi to iskoristio dovoljno koliko treba. A pogotovo sad u ovom vremenu kad su se ljudi razišli, otišli, sve ostalo prazno. I onda dođeš u kuću, od nje prazne nema ništa. Ti moraš imati nekoga u toj kući, a nemaš ga. I pogotovo sad, opet se vraćam na ovu koronu koja je takva kakva jest. U nas je, ja mislim, u župi našoj, tako i kod braće muslimana, gotovo isto. Ja mislim da je pola župe jedno ili dvoje. Znači, pola kuća je gdje stanuje jedno ili dvoje ljudi. I kakav može biti taj život? A čovjek nije jedinka koja živi negdje u samoći. On nije stvoren da živi bez zajednice. On je biće društveno. I sad kakav može biti taj život ako ti ustaneš ujutru, piješ sam kavu, ručaš sam, večeraš sam, nemaš se s kim posvetiti. To mora biti teško. Ali posljedica je to nečega, ovo što ste vi rekli, previše smo poželjeli imati materijalnoga. Mislim da je to utjecaj ovo sa zapada i tog kapitalizma koji nema dušu. Socijalizam imao je i on svojih pogrešaka, ali bio je malo više sustav sa dušom, to je moj doživljaj i moje mišljenje, a kapitalizam ovaj nema duše. On samo koliko vrijediš, ne koliko vrijediš, nego koliko koštaš, za koliko te mogu unovčiti. I kad se tako postavi, onda ovaj život postaje prilično besmislen. I trebalo bi biti da svaki Božić, svaki Uskrs, svaki Bajram, da budu trenuci kad će čovjek stati pa se malo upitati, pazi, ja slavim nešto i želim pokazati da vjerujem da postoji onaj odozgor koji je napravio smisao ovom našem životu, ovom našem društvu. A ja sam taj smisao izokrenuo. Svaka ta svetkovina, blagdan ili slavlje ili praznik, kako god rekne, trebao bi biti trenutak da ja stanem i kažem, otišao sam u krivo.
ručna, vratice, rikverce, pa ajmo ispravnim putem. A Bog nam je dao neke putokaze. Samo što nećemo da obraćamo pažnju na njih počesto. Hranimo li dušu našu dovoljno? Znamo da moramo hraniti tijelo, a šta je s tom hranom za dušu? Koliko ljudi shvataju u stvari važnost toga? Mislim da će se svi stručnjaci koji se bave i dušom složiti da ako oboli duša, tijelo će oboliti sigurno. Ako oboli tijelo, duša ne mora. Jer čovjek može biti bolestan, a da bude duševno zdrav i da to sve podnese, jer ima oslonac u nečemu što nije samo zdravlje i fizika tijela, nego ima oslonac u nečemu jačem, u nečemu većem i trajnijem. Ali ako duša oboli, onda ni tijelo nema šanse. Kako se duša može, kako duša može oboliti? Može oboliti prigovorima, uvredama, ružnim riječima, ljudi nas zanemaruju, ostave, izdajama, sve se to događa. Ali bi čovjek opet trebao potražiti neki oslonac. Ja bih morao moć izvagati u životu. Neko me je uvrijedio. Jer je on uvrijedio mene, moju sliku o meni, onu vanjsku koju ja želim prikazati ljudima, da sam ja dobar, da sam ja, ne znam, savršen ili nešto posebno vrijedan, ili je uvrijedio mene u mojoj biti. Pazi, on može reći da sam ja glup, ne znam, ja nedovoljno zreo, da nisam dorastao, jer se družim s nekima, ko me nekako smeta što se ja družim s nekima, ili može mi reći bilo šta. Može izmisliti sve neke nevažne stvari. Ali on nije dirnuo u moju bit. On je možda samo povrijedio moju neku vanjštinu. Čovjek bi trebao znat svoju vrijednost, znat svoju bit koju je Bog, kako ga je Bog zamislio. I ako to pokuša čovjek, ako to pokuša, onda će uspjeti sačuvati dušu od tih uvreda. Ili ako i bude uvreda, onda će te rane puno lakše zarastati jer zna, pazi, nisam ja učinio to, zna Bog šta sam ja uradio, imam ja oslonac na nekom drugom mjestu, što me ljudi nisu razumjeli, što nisu me htjeli razumjeti. To može biti njihov pokušaj da omalovaže neki moj pokušaj, neki moj rad, neki moj stav životni, ali to ne bi smjelo mene potresti. A duša se može hraniti lijepim susretima. E to je ono što će faliti i što fali u ovoj korone. Izolacija je pogubna za zdravlje duše. Kad čovjek susretne drugoga, pogotovo kad je to neko čija duša kuca u istom ritmu i tempu kao tvoja, onda tvoja se duša napuni. Onda ti tad u tom trenutku, ne znam, odeš na planinu prošetati i pogledaš tamo negdje u daljini sunce sjaji ili nema veze kako je vrijeme, i odjednom ti zaboraviš da vrijeme teče. Ti postaneš, počinješ živjeti u nekoj vječnosti koja ne može biti ovdje sad trajna. Ali ona ti pokaže da postoje vremena koja su drugačije kvalitetno ispunjena. Nije to samo protok vremena. U filozofiji grčkoj govori se o kronosu koji troši vrijeme. Znači ja imam od Boga datih 70 godina i taj kronos troši moje godine. Ja imam sad 61. i imam još malo vremena. A ima vrijeme koje se zove kairos. To je vrijeme koje je Bog ispunja milošću. E sad, hoćemo li mi svoje živote gledat u vremenu, samo tako, kao vrijeme koje nam bježi, pa imam još malo vremena, jer ne gledam da postoji vječnost. Ili ću svoje vrijeme gledat ovo život kao vrijeme koje mi je dato od Boga kao milost da ga ispunim dobrim djelima, susretima, radošću, smijehom, da nečiju suzu obrišem, da nečiju tugu probam skloniti. Ako tako pogledam, onda vremena ima sasvim dovoljno i onda odlazak odavlja apsolutno nije problem. Samo nastavljaš živjeti u stvarnosti u koju svakako trebali bi doći svi. Jaka poučna poruka za kraj. Hvala vam još jednom, fra Mirko. Hvala vama. I vi ste oni koji možete puno dobrih poruka prenijeti do drugoga. I ljudi kad su i u izolaciji, pa slušaju vas, neki lijep prilog, neku dobru emisiju, mislim da ljudima bude puno, puno lakše, jer vi probijate te izolacije koje su nametnute.
Baš tako. Hvala vam još jednom. Hvala.